Ako učim Kur'an dnevno po 20 stranica, da li je ispravno da taj dnevni vird učim na telefon i onda kada nisam pod abdestom, i da li mogu taj vird da učim sa telefona kada sam u hajzu znači imamo našu sestru koja svaki dan uči 20 stranica Kur'ana e pita sada da li to može učiti sa telefona i da li može učiti kada nema abdest i da li može učiti kada je u hajzu da to uči preko telefona Nema smetnje nikakve, znači kada je u pitanju učenje Kur'ana preko mobitela nije obaveza da čovjek ima abdest, nije obaveza da čovjek ima abdest kada uči iz mushafa a kamoli da ima abdest obaveza da ima abdest kada uči sa telefona ona Isto tako rekli smo da je ispravno mišljenje da nema smetnje da žena u periodu mjesečnice uči Kur'an, samo da je bitno da ne dodiruje mushaf, već da uči, evo u ovom slučaju, samovitel. Tako da, odgovor je osoba koja ima svoj dnevni vird da uči svaki dan 20 stranica, nema smetnje i da taj vird uči smobitela bez abdesta i nema smetnje da uči taj svoj vird u periodu dok je u hajzu samo je bitno da ne dotiče mussa da tu radi znači da uči sa kompjutera ili iPada ili sa mobitela.